Svakako. Imala sam vrlo loše iskustvo u životu, bolesnoga muža i više su one mi pripomogle nego liječnici. Ja im skidam kapu do poda. Ne 10%, 50%. Pa sve što se dešava u društvu, dešava se u medicini. Ono je najosjetljivije područje ljudskog rada i zato je tako problematično. Se god ne riješe takozvani imovinsko-pravni odnosi, dok subjekt ne bude subjekt, ovo se ne može riješiti. Ni povišicama, ni ničim. Razumijete što govorim? Znači, bolnica nije subjekt, ona je samo tu, nešto služi. Ima ograničen fond love, da nema pravo skoro ni s kim potpisati ugovor i nekog angažirati, razumijete? Napraviti neki biznis, bez biznisa ne možete vi opstati u mješavini društvenog i privatnog, uvijek gubi društveno. To vam je jasno ko dan, jel? I to se dešava, evo. I rade i treba im povećati. I njima i doktorima. Nema ih malo, podržavam, da. Eto. Pa svakako da bi trebalo, one rade duplo. Uvijek duplo. I prije, dok nije bilo ovega jada. Pogotovo one koji rade na kirurgiji. To treba vidjeti. Mislim, one su stvarno zatrpane, pretrpane. Trebaju prosvjedovati, trebaju imati veću platu. Naravno da trebaju. Apsolutno. I tekako su malo plaćene i sestre i liječnici. Znači, prosvjed bi trebalo podržati, ali ništa od prosvjeda ako se njima ne pomogne, ako se to ne riješi. Već godinama je uvijek isti ovaj problem. Doktori su jako opterećeni, sestre još i više. Apsolutno, podržavam prosvjed.